poznam. Ok, ulica, znam. Pa reci, možete za propolis? Ne, propolis moj ne može, to je moj propolis pravi. Moj propolis je... Idemo jabuke 3 kile za 10 kuna, ajde reći ljudi, idemo ajde reći 3 kile 10 kuna, izvolite, dobar dan. Pol kile za 15 kuna onda, 40 kuna kilo, domaći, lijepi, evo. Je, moj gospod, to vam ne mre svako reći, more samo riješiti. Hoćete ući u povijest? Ovako nešto nemate širije? Imam.